što sam me pozvao, kao što vidiš, pozdravljam naravno sve gledatelje Hrvatske radio televizije i tvoje emisije. Kao što vidiš, iza mojih leđa u Teheranu pao snijeg. Pa to je čudo. Pa što vi imate protiv Teherana? Teheran je lijep grad. Ništa, apsolutno. Ima manje džamija nek što ima u Sarajevu.